Milan, Dinamo 3-1 pobjeda talijanskog sastava. Ništa od veliko slavlje u domu Ćurkovića. Da, to sam i zaboravila, ali doćemo do tog dijela. Dinamo nije uspio ponoviti ono iz Maksimira i šokirati Talijane kako je šokirao Chelsea. Pa dobro, ne mislim da bi to bio neki šok. I nakon utakmice s Chelsea jedan od dojmova koje sam imao da nisam pretjerano u šoku, ne, naš, nisam zvjera okolo. Sam rekla šokirati Talijane, ne šokirati tebe. Aha, dobro, ali ne mislim da bi to svejedno bio nekakav šok. Jel? U svakom slučaju, još jedan pokazatelj da Dinamo ima što reći u toj grupi. Mislim da je korektno odrađena utakmica, da je bilo malo koncentracije i pribranosti u završnici prvog poluvremena, to je zoni Cesarini, jel? I da je bilo pa malo još koncentracije na start druge dionice igre kad je Leao pobjegao i servirao loptu u sredinu za Selemakersa. Ne znam. Znači, dosta solidno odrađena utakmica. Evo, opet je recept bio isti kao što smo vidjeli. Dakle, ono, nije mijenjao tragom bijelice kad je ono mad Atalantu skinuo doma pa onda pokušao replicirati isti sustav, formaciju. Prekrasan potez Petkovića i Oršića. Ta akcija je ostala je viralna nakon što je odrađena. I ono, moglo se nešto tu, jel, dojam je. Ali na kraju zasluženo Milan i eto, veselimo se da će doći u Zagreb pa da vidimo kako će tada biti. Oršić je još jednom zabio u Europi 28. sad pogodak, jel da? Po demoni kad igra u Europi, uvijek isporuči, baš dobar. Uvijek. Mislim da Dinamo sada u poziciju koju je želio biti prije, pa je. Prije skupine. Ima dva, mislim čak i više od toga. Da, ima dva meča protiv Salzburga u kojem će tražiti prolaz, ako ništa, onda barem do trećeg mjesta i... To je to. Oni su karakterizirani kao nekakav najlakši protivnik i to zna često biti nekako ja znam kam. Dobro, sada nisu u ovom posljednjem kolu nisu uspjeli pobijediti Rapid iz Beča, završilo je 1-1. Roku Šimiću je poništen gol zbog zaleđa. Imao sam jedinicu i to.